Trg Srđana Kneževića u Trnovu bio je u znaku dječje graje, pjesme osmijeha i maskembala koji su upotpunili kostimi poznatih likova iz crtanih filmova. Ovogodišnji maskembal upriličen je u okviru Nedjelje djeteta za mališane dječje igraonice Radost iz Trnova. Dječica srećna i zadovoljna kažu da će ovaj dan dugo pamtiti. Petliću pevaču, sutra me probudi, pre nego što ptice iz gnijezda poskaču, prije dece i ljudi. Vikni, gasim, jasim, prvi dan škole da ne zakasim. Pa smo šetavi, pa smo tu došći, pa smo se lepo igavi. A kako se ti zoveš? Mihajlo. I u što se ti danas maskirao? U lovca. Zašto u lovca? Jel voliš lovca? Da. Dragana Timotija, vaspitač u dječjoj igraonici Radost iz Trnova, istakla je da će u okviru obilježavanja Nedjelje djeteta za mališane biti priređene mnogobrojne aktivnosti. U okviru dječje nedjelje organizovali smo dječji maskembal za svu djecu koja žele da učestvuju. Time smo im priredili iznenađenje na trgu kod opštine Trnovo, gdje su ih sačekali njihovi omiljeni likovi, odjeveni u maskote. U petak planiramo odlazak na jednodnevni izlet na Brus Trbević. Nedjelja djeteta obilježava se od 2. do 8. oktobra pod sloganom Drugarstvo čuvajmo, ljubav njegujmo.